Evo, čuli smo i kako je to u siječnju govorio premijer Plenković, da je moguće ukidati i subvencije. Prvo pozdravljam Olega Butkovića, dobar dan vama. I dobrodošli. Dobar dan vama i svim gledateljima. Evo, pratili smo prezentaciju i vi ste bili na prezentaciji mjera kao potpredsjednik Vlade za gospodarstvo. Pitanje koje se i jučer postavljalo i danas je upravo taj odnos prema trgovačkim centrima i čuli smo sad premijera koji je također govorio da je moguće i ukidanje subvencija za one koji neopravdano podižu cijene, a Vlada im pomaže. Sad je premijer rekao da je to bila samo rasprava u medijima, vidimo da je i on govorio. Kako to komentirate i zašto se odustalo onda od toga? Ovako, najprije da kažem uvodno. Ovo što smo mi danas imali prezentaciju ovih mjera, to je rad posljednjih desetak dana ekonomskom timu Vlade. To je dugo iščekivano. Vi znate da mjere izlaze sa krajem ožujkom ove godine i mi smo zaista htjeli napraviti određenu konkretan prijedlog mjera koji će Vlada, odnosno Hrvatski sabor ili dio ide u Hrvatski sabor usvojiti krajem ovog tjedna, kako bi poslali poruku sigurnosti našim građanima, prvenstveno njima, onda i poduzetnicima, naravno socijalnim kategorijama, ciljanim skupinama i tako dalje. Sljedećih godinu dana, budući da se uglavnom donose mjere na godinu dana, a 6 mjeseci kad govorimo o električnoj energiji, da pokušamo u ovoj jednoj situaciji u kojoj smo se našli ne svojom krivicom, nego i zbog rata i cijele situacije međunarodne u kojoj živimo i djelujemo, da se nastavi sa mjerama i da ljudi žive sigurno, da nema socijalnih fraktura, da se pripremi turistička sezona od koje se očekuju opet rekordni rezultati zbog Schengena i tako dalje, da u jesen imamo jednu mirniju situaciju, stabilniju što se tiče standarda života svih naših građana. I mislim da smo u tom dijelu pogodili, jer kad pogledate sve kritike, kad pogledate sve posljednjih dana, jučer i danas, nitko tu nema suštinski što prigovoriti. Mislim da je paket mjera pogođen. On iznosi on je oko 2 milijarde eura i tako dalje. Vidjeli ste detalje, neću sad o njima svima govoriti. Jasno, paket tiče, je dobar, to nitko ne spori. Ali imamo sad taj segment, dakle, i taj prigovor koji je realan da ovaj paket neće obuzdati cijene. I imamo ovo što je premijer govorio, da se mogu ukidati subvencije onima koji neopravdano poskupljuju, koji ne žele dostaviti cijene, ne žele surađivati. Zašto se od toga odustalo? Ovako, utakmica između sa trgovačkim lancima oko podizanja cijena i neopravdanog podizanja cijena se nije završila. Ona ide dalje. Nju vodi Ministarstvo gospodarstva, tu imamo aplikacije i tako dalje. Vi ste bili u sve aktivnosti da ih ne nabrajam. I to s tog dijela će Ministarstvo gospodarstva pratiti, razgovarati dalje s trgovačkim lancima. Tu je Državni inspektorat koji radi svoj posao i to se ne zaustavlja. Znači, te aktivnosti nitko nije s donošenju mjera zaustavio. Vi ne možete donijeti mjere pa nekoga izostaviti. Vi, kao i do sada, išli smo horizontalno, išli smo pravedno. Uvijek Vlada ide pošteno i s dobrom namjerom. Dobro, znači, hoćete reći ako bi ukidala subvencije nekome da bi to na sudu bilo srušeno, da iz tog razloga. Znači, ne možete donositi mjere i onda nekoga unaprijed isključiti, jer pitanje što je on to kasnije može donijeti. Ne možete reći ovome frizeru da, ugostitelju ne, ili obrnuto i tako dalje, trgovcu ne, ovome da. Znači, to nisu kriteriji kad donosite ove mjere. Dobro, onda ovo sve što ste govorili je bilo psihološki ili što, malo da ih se zaplaši. Ne. Ovo što je predsjednik govorio i što smo svi govorili je činjenica da postoji određeni dio trgovaca, odnosno subjekata, koji su neopravdano, ničim izazvani, podizali cijene i s njima, neću reći rat, nego s njima se utakmica nastavlja, a to radi Ministarstvo gospodarstva, Državni inspektorat. Vi vidite da su i ove mjere koje smo do sada imali na snazi urodile u određenim rezultatima. To je cilj ovih mjera, da mi inflatorne pritiske smanjimo. Kod nas inflacija polako pada. Znači, cilj je i ovih mjera da sve ovo što Vlada radi i pomaže građanima i gospodarstvu, da se inflacija smanjuje. To se jednim dijelom i događa. Tako da pustimo, nemojmo u ovoj zaista dobroj i konkretnoj akciji Vlade u kojoj se napravila jedna dobra stvar. Ja slušam određene oporba što priča ovih dana da to nema. Ići ćemo na oporbu, samo kratko da vas još zaustavim. Dakle, što kažete, utakmica s trgovačkim centrima se nastavlja, ali kroz Državni inspektorat, kroz objavu bijelih lista. Postoje
tijela, ukidanje subvencija je bila priča. Postoje tijela koja to rade za zaključkom vlade i ona će to nastaviti dalje. Ali izravnog rata nema kroz ukidanje subvencija. Vidjeli ste paket mjera. On ide horizontalno, on je sveobuhvatan, on ide jako duboko, on se kapilarno spušta u sve dijelove društva, ciljano i na određene skupine, socijalne kategorije, ali dobro, sad ću možda dalje o tome. Razgovarat ćemo. Htjela sam kod trgovačkih centara reći jednu stvar, ovdje je i gospodin Štern koji je bio gost o tome govorio, a rekao je i premijer u svojim slajdovima, vidimo da je više puta se vraćao na prezentaciju, da je Hrvatska zapravo u Europi jedino je Mađarska više subvencionirala energente nego Hrvatska. Međutim, druge zemlje nisu toliko subvencionirale i njihovi proizvodi koje mi uvozimo su skupi. Sad imamo tu situaciju da vlada subvencionira, a uvozimo izvana jer u velikoj mjeri ovisimo o uvozu i dalje skupe proizvode. Je li to na neki način malo da neke stvari idu u vjetar? Ili? Ne dijelim to vaše mišljenje. Mi smo pokazali zapravo što se događa u glavnim gradovima zemalja Europske unije. Zagreb je na predzadnjem mjestu što se tiče cijene električne energije. Mislim da je to dobro. Mi smo išli olakšati svim građanima, naravno i poduzetništvu u svakom dijelu, i nastavljamo s time dalje, da im olakšamo da ovaj šok koji je izazvan ovom cijelom situacijom, ratom u Ukrajini i poremećajem na tržištu, iako se činjenica je da se nakon ograničavanja cijene plina na europskoj razini dogodio i onda sniženje cijene električne energije na tržištu i tako dalje. Znači, neke stvari su se pozitivne dogodile u ovih 6 mjeseci. Očekujemo da će situacija neće se nikad vratiti na ono vrijeme prije rata u Ukrajini, nikad vjerojatno više. To možemo zaboraviti, cijene proizvoda i energenata. To pretpostavljamo, međutim, u tom jednom prelaznom razdoblju idemo sa sveobuhvatnim paketom mjera da olakšanemo ljudima i naravno gospodarstvu da to što lakše prebrode. Da to što lakše prebrode, sami ste se dotaknuli oporbe. Oporba je jako kritična. Evo, gospodin Lalovac kaže da je to copy-paste mjera prethodnih upozorava na Francusku ili druge zemlje ili recimo Mađarsku, Orbana, koji je zamrznuo puno veći broj proizvoda u paleti koji su neophodni za svaki dan. Francuska da je ipak sa svojim trgovačkim centrima postigla neke drugačije dogovore. I evo, oporba nekako ujedinjeno tvrdi da ove mjere neće smanjiti tu inflaciju, odnosno da neće smanjiti cijene hrane iz svih ovih razloga što smo već naveli. Pa ako vi kažete nešto copy-paste, to ne znači da ste rekli da je dobro ili loše. Ja mislim da je copy-paste ovih mjera koje su već bile na snazi jako dobar. To nitko nije očekivao. Evo, budite iskreni. To niko nije očekivao, pa vjerojatno ni od vas od medija, da će vlada ići na ovaj način snažno sa četvrtim paketom mjera, čija je vrijednost negdje oko 2 milijarde eura, i to je zaista moćno, da tako kažem. Tako da, to je prigovor ne stoji. Drugo, slušao sam da određene oporbene zastupnike, pa mislim da je bila kolegica Benčić, koja kaže da nema imovinskog cenzusa. To nije točno. Znači, vi imate ove mjere koje se odnose na sve građane, kad govorimo o potrošnji, onih čija je prosječna do 2500 kWh u 6 mjeseci. Znači, oni koji troše do te razine su uglavnom srednja kućanstva, ali imate čitav niz iz onog dijela, kad govorimo o umirovljenicima, koji ima najnižu mirovinu, dobiva više onaj energetski dodatak, odnosno ili to se onda smanjuje. Dobro, kriteriji su razrađeni vrlo jasno i konkretno. Kad govorimo, ja bih postavio samo pitanje kolegici Benčić, neka ona pita gradonačelnika Zagreba koji je iz njezine stranke, koliko znači ograničenje cijene energije i plina za gradske tvrtke. Znači, što bi značilo povećanje cijene struje u Zagrebu, kad govorimo o cijeni vode, kad govorimo o bilo čemu, cijeni plina, znači to Zagreb ne bi izdržao sa svojim proračunom. I ja znam, u svim tim razgovorima sa gradonačelnikom Tomaševićem, on je samo molio, molim vas, ostavite te mjere, to je nama jako bitno. Ne ističem ja sad ovdje njega, tako vam misle svi gradonačelnici. Dobro, pitajte, znači, hoćete reći, kritiziraju jedno, a s druge strane na sastancima mole da to ostane. Znači, to nije politika.
Znači... Dobro, ali kada je riječ o imovinskom cenzusu, riječ je i o tome da građani doista nisu osjetili uopće poskupljenje struje i plina i pitanje je štede li ljudi tu energiju. Dobro, postavljena je ta granica na 2500 MW sati, je li tako? Tako je, 2500 MW sati za 6 mjeseci. Ali građani, neka čini mi se da nismo osvijestili da ne treba hajcat na najjače niti grijanje sada, niti ljeti hlađanje, jer smo ostali ipak nekim je ta granica, jer cijena je, imate 59 eura, odnosno 88, plate to ljudi. Plate to ljudi, mnogi ljudi nisu... Vi mislite da štede ljudi? Pa ja mislim da ima ljudi koji to prate. Sve više ljudi koji to prate. I to će polako doći. Znači, nije svejedno kad vi dobijete račun jedne vrijednosti, odnosno kad manje potrošnja, pa vam bude po 88 eura po megavat satu cijena. To je velika razlika. Pa ne, jasno je meni da je to velika razlika, ljudi. Samo jesmo li mi tu disciplinirani uopće? Jesmo disciplinirani u dovoljnoj mjeri i tako dalje. Evo, mi u institucijama imali smo na koliko se grijemo. Pridržavali smo se toga evo i kod mene u ministarstvu. I naravno sad će doći vrijeme hlađenja i neće se u institucijama neće više biti ono što je bilo. Da, dobro, to je isto dobra vijest. Kada je riječ o plaćama, premijer ističe kako je ova vlada podigla plaće najviše do sada i tako dalje. I jučer je ovdje bio Vilim Ribić i kaže da sindikati se to malo osjećaju. Oni kažu zato što su sindikati tražili da se dižu plaće, pa pregovori, pa osnovice, a da je vlada sad sebi to sve pripisala, evo, mi smo sami od sebe. Pa dobro, zašto to nisu onda radili u mandatu od 2011. do 2015. kada nije rasla prosječna plaća ni minimalna plaća, zašto se onda nisu izborili za to i zašto onda nisu bili aktivni? Tako da ja ne umanjujem važnost sindikata u tom jednom dijalogu koji postoji od samih početaka. Znači, predsjednik vlade od samog početka, kada je preuzeo odgovor i kada je postao predsjednik vlade, redovno se sastajemo sa sindikatima, dogovaramo, raspravljamo i tako dalje, ali da nije bilo dobre volje, da nije bilo mogućnosti da se to riješi, ne bi se riješilo. I činjenica je, kad govorimo o povećanju prosječne plaće u Hrvatskoj, to je oko 2300 kuna u odnosu na trenutak kad smo mi preuzeli odgovornost za Hrvatsku. Mislim, to su činjenice, to su fakti i mi smo u jednoj prezentaciji danas koju smo imali u sklopu ovih paketa mjera pokazali zapravo i podsjetili javnost što je to sve skupa vlada napravilo posljednjih 6 godina. Voljeli bi mi da je to i više. I težit ćemo mi tome da se riješe i otvore neka druga pitanja koja se sada otvaraju opoko porezne raspodjele, uvođenja nekih poreza, ukidanja poreza na dohodak i tako dalje. Tako da, pa bilo je u poreznih rasterećenja jako puno. Dobro, ova vlada je to u nekoliko krugova radila. Ali sindikati kažu sad je puno više novca iz Europe i vlada ima veći prostor za manevar nego što je možda imala neka prethodna vlada, kad kažete zašto se onda nisu izborili za neko povećanje plaće, statusa i slično. Bili su i onda, situacija je bila onda isto da je bilo evropskih sredstava, nije to točno, mi smo i sad dobili sredstva naravno iz nacionalnog programa oporavka. Vi znate da su nas zadezile strašne krize, da smo mi imali koronu, da smo mi imali 2 potresa. Znači, vi imate jako puno izdataka. Nije sve što je država dobila iz evropskih sredstava namijenjeno da mi možemo dizati plaće. Ne kažem da se to neće dogoditi, ali imamo mi jako puno aktivnosti koje su nam se nenadano dogodile, iznenada. Jasno, koje su zahtjevale trošak. Ali treba li po vama ići u porezno rasterećanje plaće dodatno da bi te plaće oporasle? Pa uvijek treba. A hoće li vlada ići? Evo, kaže premijer, sad nije bila tema. Pa nije bila tema kad smo se bavili paketom mjera. A hoće li biti do izbora tema? Pa bit će sigurno to tema. Pa je zaključeno jučer na Gospodarsko-socijalnom vijeću da se to pripremi kao jedna od sljedećih tema na tom sastanku Gospodarsko-socijalnog vijeća. Jučer se o tome nije moglo razgovarati jer smo došli na prezentirati paket mjera. Tako da je... Dakle, dogovor to, je da vlada isto pripremi model se, dakle, kako bi se porezno rasteretilo. Da se o tome razgovara i dalje, da. Znači, to je pitanje moguće da će to tako biti. Nisu se zatvorila vrata, otvoreno je. Ne. Vlada ima za to interes i dalje. Nikad vrata vlade nisu bila zatvorena. Dobro, a što onda taj... To je dobra vijest. To bi doista povećalo plaće svima u određenom iznosu HUP-ima i točne izračune, ovisno po kojoj plaći koliko. A neki kompenzacijski porez na nekretnine, na rentu, bi li vlada to uvodila? To nije tema. Što boji se kada se da ne izgubi birača u Dalmaciji? Ili? Ne, da se ne boji, nego da li je vrijeme za uvođenje poreza na nekretnine ili nije. Ja ne bih htio sad o tome špekulirati, o tome treba napraviti dobre analize.
ne zbog toga, zbog biračkog tijela niko na taj način ne raspravlja, nego bilo je nekoliko pokušaja oko poreza na imovinu, pa porez na nekretnine, jel, iako imamo već sad postojeći porez na promet nekretnina, ali ovo je konkretno porez na imovinu. Dobro, Hrvatska u Evropi najmanje oporezuje imovinu. To je pitanje, vi znate da se već i plaća komunalna naknada i tako dalje. Bilo je prijedloga u vrijeme, baš mislim da je bio ministar Lalovac, da će se komunalna naknada zamijeniti porezom na imovinu tada, odnosno porezom na nekretnine. Mi već imamo komunalnu naknadu koju ljudi plaćaju za one objekte koje imaju. Dobro, ali ovo bi bio porez na imovinu u široj slici. Nije baš da se ništa ne plaća. Ali ta komunalna naknada se drastično povećala u mnogim gradovima, općinama, poglavito na moru. Dobro, ali imamo evo ovdje rentu apartmana gdje se plaća 40 eura po krevetu, a zaradi se, ne znam, 20, 30, 40 tisuća eura po sezoni, ovisi koliko tko ima apartman. Pustimo to za neka druga vremena. Dobro, kako to da ste se vi odlučili ipak obveznice kupiti? Bili ste rekli kategorički da nećete, da niste taj tip? Pa nisam. Ja ni svoje mišljenje nisam promijenio. Znači, ja sam na jedno odgovor na jedno novinarsko pitanje. Ja se osobno nikad nisam bavio trgovinom, odnosno kupovinom vrijednosnih obveznica i tih papira i tako dalje. Papira nikada, niti moja obitelj. Ja nisam svoj stav promijenio. Međutim, bilo bi malo neugodno da potpredsjednik Vlade za gospodarstvo bude jedini koji nije uplatio. Ja sam rekao da je to dobra stvar, da je to zaista i pokazala se zaista kao, mislim da je to, da su to i građani prepoznali jer su u velikoj mjeri kupili, upisali te narodne obveznice. Onda sam ja uplatio minimalni iznos čisto da se solidariziram sa svim drugim ljudima i da ne ispadne da ja sad jedini u Vladi budem kao potpredsjednik Vlade zadužen za gospodarstvo koji je načelno protiv toga. Moj stav nije bio taj da ja idem kontra te ideje ili da kažem da to nešto nije dobro. Ne, ja sam rekao to je dobro, međutim nisam se s time nikad bavio, da vam budem iskren, nisam doma u tome bio i onda sam onda ste to tako rekli, pa je premijer rekao da nije baš fora, pretpostavljam. Nije da premijer, vi kao, nije premijer, sami ste to zaključili. To sam ja sam zaključio. Dobro, da ipak treba i svi ste kupili. Idemo još samo izborne jedinice. Je li HDZ pripremio taj model kako bi izgledao? Radi se na tome, postoji poseban tim kojim na tome radi i mi ćemo vidjeti najprije na tijelima stranke to sve skupa, pogledati još jednom i vidjeti, donijeti najbolje rješenje, jer po preporuci Ustavnog, odnosno po odluci Ustavnog suda to moramo napraviti i vidjet ćemo kad to sve sjednemo, porazgovaramo, onda ćemo, kad donesemo političku odluku zajedno sa koalicijskim partnerima, ićemo s time van. Jedan od modela je da se poveća broj zastupnika. Je li to realno da broj ide na 160, odnosno 159? Ima nekoliko modela da se poveća broj zastupnika, da se prekroje izborne jedinice, pa da se broj birača u svakoj izbornoj jedinici ujednači itd. Vidjet ćemo za što ćemo napraviti, ali ne mogu vam sad ništa reći jer nismo donijeli još političku. A dobro, nema neki model dominantni koji prevladava, za koji ste zainteresirani? Ne. Ništa se još nije na taj način iskristaliziralo? Nije. A kad ćemo na izbore, je li to onda travanj, svibanj? Nije o tome bilo govora. Zajedno s europarlamentarnim prije njih poslije? Nije bilo govora o izborima još. Ništa. Ali premijer je u kampanji, pa čini mi se... Pa pogledajte vi da se svaki dan nešto događa, da su odluke... Nemate vremena. Da stvarno radimo ovo, na ovome smo radili desetak dana, nije ovo ozbiljan posao, tako da nismo raspravljali još o izborima. Ali predsjednik HDZ-a je u šestoj brzini, meni se čini. Pa mi smo uvijek na u svim obljetnicama HDZ-a. Obljetnice HDZ-a su svake godine. Ja znam da jesu, ali baš ide sad na svaku. Ne, reću vam, ne, uvijek je on išao, ali nije bilo i svaki predsjednik stranke išao na obljetnice. To je u HDZ-u uvriježeno, ali zbog korone mi nismo imali tih susreta, nismo se mogli nalaziti i tako dalje. I naravno da je sad prilika da se obiđe teren, da ljudi vole kad im dođete. Svaki predsjednik županijskog odbora traži da mu dođe predsjednik stranke i mislim da je to dobro da se i dio ovoga što, odnosno jedan dio, važan dio onoga što Vlada radi i stranka prezentira ljudima na terenu. I to je prava prilika da obilježite obljetnicu stranke i da pošaljete najvažnije poruke biračima. Ja ne vidim u tome ništa loše. To je jako pozitivno. To je pozitivno, ne vidite da je to premijer nešto ekstra u kampanji. Moj dojam je kao da će izbori biti na jesen, pa ako ne mogu, jer moraju se prvo izborne jedinice. Ja osobno, kao ministar prometa, stalno smo na terenu, ali ponavljam, korona nas je bila udaljila od ljudi. A sad se opet približavate. Da, treba biti među ljudima. I samo jedno zadnje pitanje oko predsjednika Milanovića. Evo i čitam u novinama, analizira se, taktika je da ga se ignorira. On poziva sad, šalje pisma da bi se sastao s premijerom. Premijer kaže nema komunikacije do kraja pa mandata. Pa nema tu taktike. Nema tu taktike. Mislim, mi smo koncentrirani na posao Vlade i na ovo sve što radimo i naravno polako
imamo drugih tema koje nam se nameću, ali nema nikakve posebne taktike. Što se tiče predsjednika, da? Ne. Dobro. Gospodine Butkoviću, puno hvala što ste bili gost u programu N1. Hvala vam.